stvaramo mostove. Emisija djelatnika Radio Marije Hrvatske, Srbije i Bosne i Hercegovine. Stvaramo mostove. Hvaljen Isus i Marija, dragi slušatelji Radio Marije Srbije, Radio Marije Hrvatske i Radio Marije Bosne i Hercegovine. Evo nas ponovno u sada već, vjerujem vama, poznatoj emisiji Gradimo mostove, koja je evo zajednička emisija triju Radio Marija u našoj regiji, Radio Marije Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije. Srdačan pozdrav svim našim dragim slušateljima, izuzetno mi je drago evo da možemo ponovno biti sa vama u ovoj drugoj poredu našoj emisiji koju pripremamo za sve vas. Moje ime je Darko Temunović, djelatnik sam u Radio Mariji Srbije i zajedno sa kolegom Darijom, dakle oni obavljamo, pa mogu reći, sve ono što je potrebno za rad jedne Radio Marije, s obzirom da nas je samo dvojica ovdje u Radio Marije Srbije, tako da se evo bavimo i montiranjem i vođenjem programa i svem onom što je potrebno. Sa mnom danas u ovoj emisiji su dva koordinatora, dakle nismo svi koordinatori, nego moje drage kolege. Kolega Dražen, koordinator udruge Radio Marije Bosne i Hercegovine. Dražene, hvaljen Isus i Marija. Navijeke, hvala što mogu gostovati u ovoj današnjoj zajedničkoj emisiji. Pozdrav svim slušateljima Radio Marija. I sa nama je i naša koleginica Eva, koja je također, dakle, koordinator udruge Radio Marije Hrvatske. Draga Eva, hvaljen Isus i Marija i dobrodošla. Uvijek je hvaljen Isus i Marija i svim dragim slušateljima Radio Marija u Hrvatskoj, Srbiji i Bosni i Hercegovine. Drago mi je da sam ovdje s vama. Evo, našli smo se danas u ovoj našoj zajedničkoj emisiji pod nazivom Gradimo mostove. I baš kao i naše drage kolege u prijašnjoj emisiji, mi ćemo se svakako kratko i predstaviti. Pa evo, nekako da probije led, ako može, naša draga koleginica Eva, koja je praktično od nedavno evo u Radio Mariji Hrvatske. Pa Eva, draga, ako nam možeš reći, evo, da se predstaviš svakako i da nam kažeš kako si, evo, ti to spela u kontakt sa Radio Marijom i evo tvoje iskustvo evo u dosadašnjem radu u radiju. Ja sam ovdje, kao što si rekao, relativno nova, službeno od svibnja ove godine, a došla sam volontirati na Radio Mariju baš u svibnju prošle godine. Ja sam se nekako htjela okušati u volontiranju, a pošto je bio svibanj, Marijanski mjesec, nekako sam htjela se baš zahvaliti Mariji za sve ono što mi je dala preko Isusa. Odlučila sam nekako prijaviti se na Radio Mariju. Ja sam za Radio Mariju znala i ranije. Moja baka je znala slušati Radio Mariju. Evo, moram reći da je, nažalost, baka danas pokojna, ali preko nje sam nekako čula. Ona mi je dosta pričala što je sve čula kada bi slušala neke emisije i molila bi redovito krunicu ujutro, popodne i navečer, i čak je i mene zvala da dođem moliti s njom, pa bih evo na taj način nekako i prisustvovala svemu tome. Da, došla sam volontirati, prijavila sam se, pozvali su me, trebalo evo raditi, pisati najave za pojedine emisije, i odmah sam se primila toga i bilo mi jako zanimljivo. Na taj način sam upoznala malo dublje programu koji se ovdje vrti. I bilo mi je stvarno, evo, moram priznati, iznenađenje koje bogatstvo Radio Marija sadrži. Dakle, nije samo molitva, mislim, samo molitva je najvažniji dio zapravo, jedini je ovo radio koji donosi molitvu u ovakvom obimu. Ono što je meni bilo zanimljivo je što su tu uključene i emisije i teme koje možda nisam niti očekivala, i o odgoju djece, i o psihologiji, psihološke teme, i zdravstvene prirode. Zaista ono, širok bazen svega.
i od tada cijelo ljeto sam, mislim, da bila ovdje, da. Koliko zapravo god sam mogla i stigla uz ostale obveze, i nekako pozvali su me da dođem ovdje raditi kad je postala potreba za to. Došla sam, nisam ni znala što me očekuje, moram priznati. Došla sam na mjesto koordinatora, nisam nikad mislila da bih ovo radila, ali evo, dobro sam se snašla. Mislim da sam se dobro snašla, evo, mogu pitati ostale kolege, ali evo, ide. Ide, drago mi je da sam tu i ono što radim, nastojim raditi što najbolje mogu. Hvala ti puno, Eva. Možda bi slušatelji htjeli čuti, evo, šta iziskuje biti jedan koordinator i evo koji su možda sve tvoji poslovi, to je posao samog koordinatora, pa evo, ako neki slušatelji ne znaju, možeš možda upoznati, evo, tvoje radno mjesto, podijeliti sa svima nama. S obzirom da mi imamo jako puno članova obitelji Radio Marije, imamo isto tako i puno volontera, ja sam osoba koja najjednostavnijim rječnikom komunicira sa svima njima, postojećim i potencijalnim volonterima, sa postojećim i potencijalnim članovima Radio Marije. Isto tako uključena sam u promociju i administraciju i sve poslove vezane za to. Uz to imam i jednu emisiju sa našom predsjednicom koju vodim, Živjeti s Marijom. To je onako jednomjesečno. Emisija ide uživo sa našim volonterima. Svaki put predstavimo nekog od volontera ovdje na Radio Mariji. Ja sam ovo sad možda ovako šturo opisala, najjednostavnije, ali ima tu jako puno sitnica i poslova koje obavljam. Također, djelomično sam odgovorna za poslove, za tekstove na portalu, za sadržaj koji donosimo na društvenim mrežama. Ukratko, ali opet... veliki je to. Puno posla, tako je. Veliki je to posao. Hvala ti puno, Eva. Dražene, ti si dakle u Radio Mariji Bosni i Hercegovine, vjerujem već jedno dulje vrijeme, pa svakako nam se predstavi da te upoznaju naši dragi slušatelji i ovih sestrinskih Radio Marija i evo koliko si godina u radiju i naravno možda evo opis sa tvoje strane gledišta tvog posla. Da, možda malo i previše, evo na Radio Mariji, šalim se. Od 2018. godine sam ja na Radio Mariji, od mjeseca prosinca, kada sam evo još i studirao, došao sam zapravo volontirati na Radio Mariji, bio sam čak četvrta godina studija povijesti, i kako je u zgradi u kojoj sam živio, koji je bio dom gdje sam stanovao, nalazila se i sad, evo nalazi se Radio Marija, odlučio sam svoje nekako slobodno vrijeme ili vrijeme za izobrazbu što se tiče medijskog sadržaja, ojačati i sebe, jer po struci sam povjesničar, pa dobar povjesničar mora biti dobar orator, a gdje se bolje izučiti nego na mediju, jel i na radiju. Tako da mi je to bio nekako bio moj prvi motiv i prije nego što sam i završio zapravo fakultet, postao sam promotor na Radio Mariji, a onda potom evo i vremenom i koordinator na Radio Mariji. Moj put bio je, mogu reći, možda više jednostavnim tokom, ko što kaže u rimsko doba, corpus honorum, od volontera preko promotora pa do zapravo koordinatora, tako da sam nekako imao sam dobru izobrazbu i naučio sam dosta toga raditi na Radio Mariji, od promotivnog materijala koji sam pripremao, rad sa volonterima, odlazak na promotivne radionice, ali odlazak na teren, do vođenja određenih emisija koji danas evo imam nešto možda u malo kraćem obimu nego prije, ali evo, pošto je nas na Radio Mariji, za razliku od Radio Marije Hrvatske, dosta manje djelatnika, tako da evo ja kao koordinator, osim ovoga što je kolegica Eva nabrojala, često idemo zapravo i u program i mijenjamo druge kolege koliko se razboli ili koliko imamo dežuru vikendom, tako da smo mi htjeli ne htjeli malo više uključeni zapravo u program, pored redovitih emisija, ali evo to su nekako čari koje vjerujem da vrednuju naši slušatelji, koji su nekako karakteristika za nas. Često čujemo zapravo i u programu, pitamo gdje je Dražen ili gdje je onaj kolega koji je nekad radio, nije vada otišao, nego jednostavno samo smo zamijenili zapravo uloge. I ono, mogu reći što je zanimljivo na Radio Mariji, evo vjerujem i u Srbiji i Hrvatskoj, jeste da se mi svi kolege međusobno nadopunjujemo i da zapravo svako od nas zna raditi barem u određenoj mjeri i taj drugi posao, tako da smo, mogu reći,
pored kolega nekako i prijatelji koji uskačemo u najpotrebnijim situacijama. Tako da evo, to je možda nekako ukratko o onome što radi jedan koordinator u Bosni i Hercegovini, pored onoga što je kolegica Eva rekla, znači administrativno koordinacijski poslovi, financijski poslovi, zatim vezano za dopisivanje sa određenim o drugim udrugama, naravno vođenje određenih emisija, stavljanje, odnosno pisanje određenih vijesti, pošto imamo dva studija, jedan u Sarajevu, jedan u Mostaru, tako da jedna je kolegica Ivana koja je bila u prošloj emisiji zadužena za najave koje se događaju iz Mostara, dok sam ja zadužen za najave pisanje vijesti vezano za Sarajevo, i naravno ovi poslovi administracije koji su nekako često prisutni u mediji kao dosadni poslovi vezano za papire i određivanje papirskih procedura, plaćanje određenih računa, ali evo, to je sve nešto što radi jedan koordinator. Da, sastavni dio života koordinator u jednoj Radio Mariji. Hvala ti puno, Dražene. Pa evo, sad ću nešto malo ja reći. Sad sam shvatio u biti da smo nas troje nekako i najmlađi u našim Radio Marijama, jer sam ja isto tako nedavno član obitelji Radio Marije Srbije od neke, pa mislim da je bilo to godina baš kada je bila korona tad. To je sve bilo onako dosta zanimljivo. Prvi put sam se susreo sa Radio Marijom, dakle u davnih dana kada je moje društvo, kada se otvorila Radio Marija u Subotici. Evo, glavni studio nam je bio u Novome Sadu, ali je otvoren studio i u Subotici u jednoj župi gdje su moji prijatelji, evo, posredstvom svećenika u toj župi vodili emisiju za mlade, i onda sam ja bio najveći fan te emisije, slušao ih, javljao se na telefon, pitao razna pitanja. I dakle, zaista sam volio tu emisiju za mlade. Nakon toga, odlaskom na studije u Novi Sad, prijatelji i ja smo nekako odlučili da ćemo moliti krunicu, dakle, na Radio Mariji, a to je bilo nekim jutarnjim satima, vrlo rano, ustajali smo se negdje oko 5:30 i onda pješke do studija u Novome Sadu, gdje bi zajedno, evo, molili krunicu, koja mislim da je bila negdje oko 6:20 ili 6:30. Pa su tako ta neka jutra i prolazila u radiju, i onda sam nekako više upoznavao sam radio, kako, evo, molili smo časoslovo, onda evo tako neke, da kažem, sitnije stvari. I nakon studija, povratkom u Suboticu, imao sam neki posao, dakle radio sam, ali to bio nekako part time, kako se kaže, dakle na pola radnog vremena, i u to vrijeme baš to mi je onako bilo baš, kao što se kaže, Božji prst. Radio sam jednu emisiju u stvari na Radio Mariji koja se zove Priče iza pjesme, koju i danas radim, pošto mi se jako sviđaju te glazbene emisije i volim slušati sve priče koje stoje iza pjesama, evo, koje se prave naravno na Radio Mariji, duhovnog karaktera, ali i svjetovnog. Volim puno čitati o tome. U svakom slučaju, u to neko vrijeme sam ja radio jedinu tu emisiju, dakle jedino tako volontirao za radio, i došao mi je poziv, mislim negdje 15. prosinca, od kolege Darija da, eto, oni su razmišljali, treba im neko za posao, i meni su ponudili, iako ja nisam imao sad ne znam kakvog iskustva radijskog i nisam mislio da će me, evo, da ću se uopće snaći u svemu tome. I u datom trenutku, baš taj dan, je i moja žena dobila otkaz, tako da mi je to bila Božja providnost, kako, evo, jedan, žena je izgubila posao, ja sam ga dobio, koji bi nas mogao dalje izdržavati, naravno, tako da nekako me je Bog malo po malo vodio prema ovoj Radio Mariji. To mi je bilo baš onako providonosno, i od tada, evo, otprilike od 2000 i ja mislim da je to bilo 20, ako se ne varam, od prvog mjeseca sam ja u Radio Mariji, i nisam ni mislio da ću se snaći tako kako sam se, evo, snašao. Zaista, nakon par mjeseci, kolega i ja smo zaista, onda sam vidio stvari koliko je to veliki, veliki posao i šta se sve to treba raditi, ali evo, iz godine u godinu sve nekako lakše ide. Tako da, evo, sad već par godina sam na mjestu voditelja, i kažem, mi ovdje u Radio Mariji Srbije zaista radimo sve, i tehnički dio i programski dio i svašta nešto, s obzirom da nas je, evo, samo dvojica. Htio sam vas pitati, možemo opet redom, možda od Eve, koliko je sama Radio Marija promijenila vaš život? Evo, siguran sam da je, ali evo, u kom kontekstu i kako je promijenila vaš život, pa možeš evati.
U svakom slučaju, baš sam rekla kad sam počela ovdje raditi jednoj prijateljici kako mi je odlično što na ovom poslu u odnosu na druga radna mjesta gdje sam ranije bila, naše pauze su obilježene, te male pauze obilježene molitvom. Meni je to evo jako, jako onako nekako posebno. Mislim da ne postoji posao, mislim možda na nekim radnim mjestima zaista postoji da u tim pauzama mole, zaposlenici mole. Evo, meni je to baš posebno i nekako baš osjećam tu neku milost i sve se nekako posao se lakše obavlja i sve se nekako posloži i kada mislim da i kada se onako zabrinem hoće li se nešto uspjeti posložiti, vidim da zapravo se uopće ne trebam brinuti jer Marija to sve nekako dirigira i posloži. Isto tako šalim se kako je zapravo Marija moja direktorica i mislim da imam najbolju šeficu do sada. Evo, mislim da je to posebnost Radio Marije, što uz rad imamo i molitvu i to onako baš po rasporedu koju evo, ne izostavljamo. I uz to dosta sam toga upoznala kroz Radio Mariju, dosta toga čula što možda ranije i nisam. Upoznala neke svece koje možda ranije i nisam upoznala. Evo, to mi je nekako posebnost rada ovdje na Radio Mariji. Jeste, da, to je zaista velika milost kad možeš tako, pogotovo vas u Radio Mariji Hrvatski, ima vas dosta i nekako se uvijek možete, puno vas je evo i na tim molitvama i na svetim misama, tako da to zaista veliki blagoslov. Dražene, kako je kod vas, dakle, kako je tvoj život bio promijenjen, evo, dolaskom na Radio Mariju? Da, evo, kao što sam rekao i na početku, ja sam ovdje već 5 godina, tako da ne znam kako bi moj život bio i u koje bi smjeri otišao da nisam došao na Radio Mariju, jel? Godinu dana i pola godine, nešto malo kratko da se može evo govoriti. Evo Evi želim puno uspjeha i pogotovo prvi dio, što se kaže, tek je došla na Radio Mariju. Ja sam već 5 godina ovdje, pa nekad u nekom trenutku kaže možda je vrijeme za ići dalje, možda bi još trebao ostati kako bi radio na sebi. Meni je uveliko promijenio život zapravo s djevojkom kojom sam bio, oženio sam, dobio sam sina, završio sam jedan fakultet, drugi. U Radio Mariju uvijek bila nekako tu i ne znam, kaže, kako bi moj život išao da nije bilo naravno molitve i zajedničke molitve s kolegama. Nekad nas je bilo više ovdje u studiju u Sarajevu, sad nas je nešto manje, ali svaki period je nosio nekako svoje breme i nosio svoje uvjete na kojima ćemo mi možda uvijek znati odgovoriti, nekada možda i ne, ali kažem da je svakako pomogao možda ponajviše u shvaćanju mene, jer sam evo sad se educiram i završio sam za terapeuta, psihoterapeuta, a to sam nekako i krenuo kada sam imao kontakt emisije na Radio Mariji, gdje sam vidio zapravo da su ljudi u velikoj potrebi. Tako da mi je, kažem, Radio Marija meni promijenila život u tom pogledu da sam se dodatno, formalno, što neformalno, završio svoju izobrazbu, dodatno sam evo i sakramentalno završio i oplemenio svoj brak. Tako da, kažem, moj život bez Radio Marije ne znam kakav bi bio, u kojem bi smjeru išao. Naravno, kao što je rekla Eva, dosta sam na početku evo bio, kad sam bio promotor i išao na teren i danas idem, upoznao sam dosta gradova u Bosni i Hercegovini, upoznao sam dosta svetaca i svetica kojima zapravo nisam znao, upoznao sam dosta ljudi zapravo kojima je religija, odnosno Katolička crkva i sama nutrina dogma promijenila zapravo život, gdje su bili možda na izdaju snaga, a gdje su sada ojačali i dobili 3, 4, 5 djece, gdje im je brak zapravo oplemenio se sa molitvom. Tako da kada je čovjek na Radio Mariji, kada volontira, a posebno kada radi, uvijek je na dobitku, a nikada nije na gubitku. Tako da mogu reći samo riječi hvale i mogu reći da je meni na Radio Marija donijela, ne samo meni, mogu reći indirektno mojoj obitelji koja je u Žepčevu, ja sam trenutno u Sarajevu, da su i oni upoznali možda više evo Krista, ko što kaže i kolegice Eva Šefcu Gospu, i da smo više možda razmatrali o tome nego možda prije dolaska na moj Radio Marija. Tako da Radio Marija nema samo direktnu ulogu, nego mislim da je puno važnija ona indirektna uloga koja dolazi kroz ljude koji i rade na Radio Mariju i oni koji naravno volontiraju, ne samo nije bitan rad, nego i volonterizam, ali naravno i kroz suradnike. Jer tada se širi jedan veliki dijapazon ljudi koji ne samo da
štuju Radio Mariju kao Radio Mariju, nego još više se upoznaju sami sebi, što mislim da je puno važnije u današnjem ovom tendencijskom društvu, komercijalnom društvu, gdje samo gledamo na sebe, a Radio Marija zapravo pruža da upoznamo sebe u dubini i da upoznamo druge ljude koji dolaze na Radio Mariju. Da, dobro si to rekao. Mislim da, što se bar mene tiče, dolaskom na Radio Mariju nekako i produbiš svoju vjeru. Upoznaš mnoštvo ljudi, ali upoznaš dublje svoju vjeru, evo, kroz razne misije koje radiš, kroz razne suradnike koje ti dolaze u studiju. Evo mi, Bogu hvala, ovdje u Radio Mariji Srbiji imamo jako puno svećenika koje nam dolaze, drže razne misije od evanđelja dana do nekih drugih male škole teologije i tako dalje, sad da ne nabrajam. Puno dobrih i lijepih stvari čuješ, a nekako iskustvo sa slušateljima je isto mene onako znalo dosta i ganuti i promijenilo me dosta. Iako volim, evo, čuti se sa našim slušateljima bilo kojem trenutku programa, kada imamo, ne znam, molitvene nakane ili neku kontakt emisiju gdje oni zaista, kada čuješ da je Radio Marija nekome jedini prozor u svijet, dakle jedini prozor gdje ono mogu nešto čuti, onda je to stvarno veliki blagoslov za te ljude i stvarno se trudimo mi ovdje da što bolji kvalitetniji program pružamo ljudima, puno molitve i raznih tema. Mi, vjerujem da su kolege u prošloj emisiji pričali, ovdje mi kod nas su problem malo te frekvencije, pa više govorimo ljudima da probaju nabaviti, evo, internet, nekako doći do nekog pametnog telefona ili kompjutera kako bi nas mogli slušati od 0 do 24 i jednostavno upiti sve ono što Radio Marija može, što im može pružiti. Tako da, evo, zaista, zaista lijepa iskustva i stvarno sam i ja, evo, zahvalan na svakom danu provedenom ovdje u Radio Mariji. Evo, kako smo u mjesecu listopadu, koji je, dakle, marijanski mjesec, gdje se zaista i inače molimo, naravno, ne krunicu na Radio Mariji, ali posebno u ovim mjesecima kada su pobožnosti i kada se slavi na poseban način Marija. Te htio bih vas pitati, evo, pošto evo ja prvi poznajem puno ljudi, možda puno mladih ljudi koji nisu toliko upoznati sa molitvom krunice, ali evo i odraslih, na koji način možda približiti molitvu krunice ljudima da ne bude to previše suvoparno, jer mnogi ljudi kažu, a to se samo nešto tu broji, držiš krunicu u ruci i samo ponavljaš iste stvari. Kako približiti molitvu krunice drugim ljudima i evo možda što se tiče samog programa, koliko vi molite u programu krunicu i evo možda neka i zanimljiva priča glede te molitve, pa evo ako možeš opet ti. Kako približiti mladima molitvu krunice? Pa ja bih rekla da je možda najbolje svjedočiti vlastitim životom ili vlastitim nekakvim svjedočanstvom, iskazati ono što nama znači krunica kako bi i drugi možda počeli moliti krunicu. Naravno, nikad ne možemo mi nekoga nagovoriti na nešto, ali evo, nekad i Bog sam pozove one koje želi da mu budu bliže preko krunice. Evo, ja bih mogla reći da mogu si posvjedočiti kako sam ja zapravo od malena nekako upoznata s krunicom, jer smo mi kao djeca u župi išli moliti krunicu kada su bile te listopadske pobožnosti i ove svibanjske pobožnosti. To je nekako bilo, ja sam inače odrasla na selu, pa je to nekako bilo, ali vjerujem da i ovdje u Zagrebu i kao i u ostalim gradovima u vašim zemljama postoje, evo, možda pobožnosti gdje mogu i djeca doći i moliti krunicu. Kad sam bila naravno dijete, nisam možda toliko krunicu doživljavala kao nešto što bih trebala moliti svaki dan, ali evo, kako sam odrastala i kako sam se suočavala s različitim životnim problemima, teškoćama, nekako sam se uhvatila krunice, jer sam opet od drugih čula ono što su oni doživjeli preko krunice, milosti koje su oni doživjeli, i evo, i na taj način sam i ja nekako počela moliti krunicu kako bih, evo, bila bliže Bogu. Meni recimo baka znala reći kao, Eva, moli se, bit će ti, ona na taj jednostavan način znala reći, bit će ti bolje u životu. To su bile njezine riječi, ali nekako sam ja, znala sam da, osjećala sam da će mi biti bolje i zaista osjećala sam ja i to kada sam krenula moliti i zaista je meni bilo bolje. Mislim,
evo, teško je to opisati riječima nekad, ali ja sam osjećala da mi je Marija blizu. Ne znam kako bih to opisala, osjećala sam utjehu. Možda je utjeha najbolja riječ koju mogu opisati što sam osjećala. I kroz tu utjehu sam znala da će sve biti dobro. Kako god bude, bit će dobro, jer ja sam bila mirna, evo, u tim svim nekakvim i poteškoćama i možda nekakvim promjenama u životu koje su mi se događale, ako sam htjela da budu dobre, na dobrom putu. Da ja budem na dobrom putu zapravo kroz te poteškoće. Evo, da sad ne duljim, da imate vremena ispričati, ali evo, zaista mogu reći da mi je molitva Krunice otvorila mnog vrata i da sam kroz molitvu Krunice doživjela upravo to utjehu, ali i radost na neki način, jer znam da za što se imam primiti u životu. I kad zaista bude onako najteže, znam za što se mogu primiti. Evo, tako ja doživljavam Krunicu. Da sad ne idem možda u neke detalje, mogu reći da sam evo izmolila svojeg zaručnika kojeg imam danas. Sa jednom prijateljicom sam molila možda 3 godine preko WhatsAppa, i to se može. Molila sam za naše buduće. Prvo smo krenule za poslove, smo molile, jer tad smo tek završile fakultete i bila nam je baš kriza. Počele smo tako da smo molile za poslove, a onda kasnije nastavile za buduće supruge. Ona se udala, naravno, a ja evo sam na tom putu. Ako Bog da, bit će uskoro. Bit će, naravno. Evo, lijepo su ta svjedočanstva. Zaista mislim da to slušateljima jako puno znači kada evo čuju razne svjedočanstva i naravno od djelatnika Radio Marije. Dražene, možeš ti možda par riječi i na ovu temu što se tiče molitve Krunice? Da, evo, ja mogu reći isto kada smo na temu oko zaručnika. Kod mene, evo, pošto sam u braku već godinu i nešto, godinu, 2-3 mjeseca, da žena ne sluša misiju pa da me ne galami. Kad je neka punica kod mene, ja sam, kaže, svog zeta namolila. Ona isto moli Krunicu. Tako da vjerujem da je molitva Krunice najjača molitva što može biti, barem od strane Gospe. Tako da namolit se nešto može. Tako da razumijem potpunost Evu. A vratit se malo čas možda na pitanje kada si rekao kako zapravo motivirati ljude zapravo da mole Krunice i kako im zapravo reći da to nije samo možda ponavljanje ili brojanje. Mislim da za molitvu Krunice čovjek mora odrast i mora znati razumjeti. Kao što čekamo kada pravimo kruh da odstoji i da nadođe, da se peče, tako mislim da čovjek kada moli Krunicu i kada zapravo općenito moli, mora se tu čovjeku nešto probuditi. To ne može doći samo od sebe. Ukoliko ja jednom izmolim Krunicu, sada ću dobiti neke plodove. Ili s druge strane, ako molimo samo da bi dobili plodove, vjerojatno te plodove nećemo ni dobiti. Ako stalno nešto tražimo i očekujemo, često smo na većoj kušnji, ali trebamo biti uporni. Mislim da sa molitvom Krunice, koja daje svoje blagodati, svoje moći koje ona sama ima, moramo biti strpljivi. Sa Bogom se zapravo nije igrati, nego moramo biti uvijek na njegovoj strani. Ne možemo biti što danas ljudi jesu, evo kada kod nas sada bili lokalni izbori, pa često vidimo tu dvoličnost ili vidimo ne znamo samo određenu korist. Sa Bogom zapravo nema igre i s njim uvijek moramo biti na njegovoj strani u potpunosti. Kada se njemu predamo, a jedna od predaja jeste kroz molitvu Gospine Krunice, kroz otajstva koja se moli svaka različita, svaki dan, zapravo kada smo sigurni u to što molimo i kada smo u mislima zapravo ono što govorimo, kada govorimo zdravo Mario milosti puna, da stvarno u to i vjerujemo. I mislim da će tada, evo, kao što su kod Ejeve, kao što su evo i kod mene kada sam se ženio, došli to određeni plodovi, mislim da će i kod drugi doći s ti plodovi. Na koji način možda mladima predočiti, teško je to sad ovdje govoriti, svaka osoba je individualna za sebe, svaka osoba ima određene potrebe, određene prioritete, ali za molitvu mislim da čovjek treba sazreti. Kod nas se često danas u ovom komercijalnom društvu govori samo škola, uči, posao, nema tu toliko mjesta za molitve i ne možemo ni očekivati da odjednom tu nešto dobijemo, neko svjetlo na kraju tunela, i odjednom da se mi preobratimo i počnemo moliti Krunicu. To se neće dogoditi, ali ukoliko družimo se s ljudima u kojima ima vjere. I ono što je možda najvažnije, mala jedna digresija, jeste da molitva Krunice okuplja ljude, a kroz to okupljanje dolaze i drugi plodovi. Dolaze plodovi zajedništva i plodovi podrške i plodovi razumijevanja. Mislim da je tu možda još veća moć Krunice
nego što čovjek može samo razumjeti u samom ponavljanju, je li zdravo Marija, ali ako bi se samo utkali na to, mislim da bi dobili pogrešne odgovore. Tako da molitva krunice ne donosi samo što kaže Eva možda da nam je dovela zaručnik, ali dovela, nego nam daje jednu punu sliku razumijevanja i drugih ljudi, i ono što je najvažnije, evo kod nas su sada nažalost i bile evo poplave u Bosni i Hercegovini, jednu potrebu suosjećanja. Jer danas također ljudi nisu toliko suosjećani s drugim ljudima. A kada se najbolje možemo susjećati jeste kada se smirimo, kada meditiramo i kada se pripremamo zapravo za molitvu krunice. Mi ukoliko dođemo s jednog posle, samo uskočimo u tu krunicu, vjerojatno ćemo biti u brigama i čekati, jo kada ćemo to završiti, možemo raditi drugi posao. Ali za molitvu, kao i za svaki posao, ukoliko ga želimo obavljati najbolje što možemo, 90-100%, dadimo sebe, moramo se za nju pripremiti. I tek tada zapravo možemo očekivati plodove krunice. Da, jako si to lijepo rekao. Ja mislim da je u molitvom krunice zaista možemo dublje upoznati našu Gospu, dakle Mariju, kroz sva ta razna tajstva, evo, pogotovo ako razmatramo potajstvo potajstvo, ako imamo neke možda tekstove pripremljene za razmatranje, može se dublje ući u taj, evo, u samo srž molitve. I ovo što ste spominjali, dakle molitva, nekako ta zajednička molitva, pogotovo na primjer obiteljska molitva, krunice, to je isto ovako zaista divno, poznajem tako bar obitelji koje su malo brojnije, kojih ima evo 5, 6, 7 u obitelji, i oni zaista rado mole krunicu obitelji. To mi je toliko divno kada čujem, jer mislim da i tog jako fali, jako fali te obiteljske molitve u našem društvu. I među našim vjernicima, ono, tako kad se raspitujem, kad pričam ovako, kad pitam neke ljude, pa ono, ne sjećaju se točno kad su zajedno sjeli evo i molili krunicu, tako da to, mi smo na primjer to prakticirali kada je bila baš korona, naša molitvena zajednica, probali smo evo, s obzirom da se nismo mogli okupljati na naše susrete redovite, onda smo preko interneta, preko naše Facebook stranice, evo, uključivali se, mislim, svaku večer ili ne znam kako je to točno išlo, ali svaku večer, na primjer, druga obitelj predmolila krunicu, i to onako stvarno je bilo divno, jer smo uspjeli evo sa svim pratiteljima ili već ljudima koji inače dolaze na naše susrete biti u zajedništvu u toj molitvi, a uvijek je ipak neko obitelj predmolila, dakle, molitvu. Tako da mislim da molitva krunica može i da okuplja ljude i da spaja zaista dosta. Tako da, zaista to divno, a evo, tijekom ljeta smo isto tako, molitvena zajednica naša ovdje u Subotici organizirala, imali smo kao neki prekid našeg redovitog programa, ali umjesto toga je bila molitva krunice, gdje su isto jako puno obitelji dolazili na tu molitvu, jer opet kažem, mislim da molitva krunice pogotovo može baš onako da spaja ljude. Mladi, evo, u Subotici koji su u oratoriju, iako je Subotica onako dosta specifična po tome, jer mi nemamo salezijance ovdje kod nas, nijednog svećenika salezijanca, ali imamo oratorij koji već 5 godina djeluje, dakle, gdje mladi zaista rade čuda. Ali i oni, na primjer, svake nedelje posle svete mise na večer isto se okupljaju i mole krunicu u dvorište župe, tako da mislim da krunica može jako puno toga učiniti, a o tom svakako govore i mnogi sveci. E sad, možda prije nego što pređemo na svece koji su povezani sa molitvom krunice, da vidjet ćemo koliko nam naravno ostane vremena, pošto u samoj emisiji, vjerujem da se i u vašim zemljama da vjernici vole posjećivati, dakle, i marijanska svetišta, i koliko znam ja, naravno i u Bosni i Hrvatskoj ima ih dosta, ili ukratko evo možda da predstavite neka najposjećenija marijanska svetišta u vašoj državi. Ajde, dakle, možda Eva, ti ako imaš spremljeno nešto, evo, da kažeš o par tih nekih svetišta gdje si možda i ti bila i hodočastila, ali koja su evo možda najveća svetišta marijanska u Republici Hrvatskoj. Ovako, kod nas su velika svetišta Marija Bistrica, najveće zapravo hrvatsko je nacionalno svetište, najpoznatije i najposjećenije svetište Majke Božje, smješteno je u Hrvatskom Zagorju. Tamo je čudotvorni kip Majke Božje s djetetom u naručju. Pred njim su se milijuni hodočasnika
tijekom stoljeća molili i od nebeske majke dobili pomoć i uslišanje. Kip je kroz povijest bio skrivan od opasnosti koje su prijetile i posljednji put je pronađen i postavljen na oltar u srpnju 1684. godine, a od tada onda i počinu hodočašća u ovo svetište. Inače, svetište u Mariji Bistrici je postalo nacionalno 1715. godine, kad je Hrvatski sabor podigao veliki zavjetni oltar. Time i odobrio pobožnost hrvatskog naroda prema Majci Božje Bistričkoj. Tu su još i svetišta kao što su Sinj, hodočašća Gospi Sinjskoj, onda Trsat, ovdje Remete, najbliže Radio Mariji na Kamenitom stolu u Zagrebu. Evo, moram reći da sam ja posjećivala dosta i Mariju Bistricu i Trsat. U Sinju sam bila, ali ne toliko često. I nekako sva ta svetišta su baš posebna, ali ostavit ću prostora da dođete i da nas posjetite. I evo, zaista je milosno biti ovdje i u Mariji Bistrici, i u Sinju, i u Trsatu i ostalim svetištima ovdje u Hrvatskoj. Moram reći da svakako želim pozvati da kada dolazite, ako ćete dolaziti ovdje u Remete, nemojte zaboraviti svratiti na Radio Mariju. Naravno, ako ćete dolaziti na Trsat, nismo daleko, ili već koje drugo svetište, Mariju Bistricu, dođite i ovdje kod nas na Radio Mariju. Nismo svetište, ali smo Radio Marija. To bi bilo ukratko. Dajem prostora, nemamo puno vremena, znam da želite i vi reći malo više o svojim svetištima. Da, evo, hvala ti puno. Eva, Dražene, kod vas, evo, koje su najposjećenija marijanska svetišta s obzirom da smo u mjesecu listopada? Da. Evo nekako, ja ću i nabrojati, neću puno o njima govoriti. Oni koji slušatelji ih zanima mogu svakako pronaći na internetu. Svakako ići nekako od sjevera prema jugu, jeste Komušina, svetište je Gospina, Gospa Konđelska, koja se po narodsku tako i zove. Zatim, najstarije svetište na Balkanu, marijansko, jeste u Olovu, koje evo i danas se dosta štuje, najviše za 1. svibanj. I možda najpoznatije jeste dole Međugorje, koje evo na svijetu, možda zadnjih 30 godina, 40, evo i 3 godine koliko je poznato. Mislim da su to ta tri najvažnija svetišta za narod i Hrvate, zapravo katolike koji dolaze u Bosnu i Hercegovinu. Još jednom, znači Gospa Konđelska u Komušini, zatim Gospa Olovska i naravno evo Međugorje kao tako, kao svetište koje još nije proglašeno, ali evo mjesto koje možemo reći okuplja jedan od najveći broj hodočasnika u novijem dobu. Da, Međugorje je zaista poznato, svake godine se ovdje i od nas organizira mnoga hodočašća i ja sam bio, hvala Bogu, već nekih 5, 6, 7 puta recimo u Međugorju. U Republici Srbiji ja sam se nekako referirao najviše na u našoj biskupiji, pošto mi imamo dva biskupijska, ali ima ih naravno u Republici Srbiji i u Srijemu i u Beogradskoj biskupiji, a i svakako i u Zrenjaninskoj, ali evo kod nas u Subotičkoj biskupiji najpoznatija svetišta su Bunarić i Doroslovo. Bunarić, u biti su oba svetišta takva da su, s obzirom da je naša biskupija dvojezična, dakle ima i Mađara, ima dakle Hrvata i ostalih nekih drugih manjinskih naroda, ali evo možda dva jezika su najčešća. Bunarić je evo nedaleko, baš od Subotice, svega par kilometara, a neki prvi, to jest evo neke legende koje su vezane za ovo mjesto jeste da se jednoj djevojci evo koja je bolovala, Majka Božja ukazala u snu i pokazala je u stvari mjesto gdje da se napije vode sa izvora. I evo, po toj legendi je nastao taj Bunarić ili neki ga zovu Vodice, s obzirom da je to svetište koje evo ima taj katolički dio, ali ima isto tako i pravoslavni dio, i negdje od kraja 19. stoljeća u stvari imamo taj naziv Bunarić ili Vodice, a jedan naš biskup, Lajčo Bodanović, je potaknuo u stvari razvoj ovoga svetišta. I mislim da su se, ako dobro sam zapamtio, negdje 1968. godine je naš biskup Matiša Zekanović donio u stvari kopiju
lika Gospe od suza koje se, slavi. Evo. A prije tog su na tom svetištu se slavile Lurdska Gospa i Marija Pomoćnica Kršćana, ali evo, Gospa od suza u stvari se slavi na ovom, mi nju zovemo zari Gospa Bunarićka, evo tako, čak smo i napravili jednu, to jest imaju razne pjesme njoj, a evo konkretno sam ja bio u timu koji je radio baš jednu pjesmu, evo, Gospe Bunarićkoj, koji su izveli tada vokalno-instrumentalni sastav Proroci. U sklopu svetišta, dakle, tu je sama kapela Majke Božije, normalno križ iz kapele koji datira dosta, on je u suštini najstariji tamo, i oltarni prostor koji je podizan negdje 2002-2003. godine, i u samom svetištu postoji i kapela Presvetog oltarskog sakramenta. I dakle, uvek kada se slavi, dakle, to mi u biti u Subotici zadnji vikend u mjesecu u kolovozu u stvari proslavljamo Gospu, i razni, evo, biskupi su nam dolazili u goste kako bi služili svete mise na samu proslavu. Evo, baš ove godine je bio zadnji puta krčki biskup Monsignor Ivica Petanjak. Drugo svetište je Doroslovo. Tu možda više dolaze vjernici mađarskog govornog područja. Ali ono je, evo, dakle, negdje u sjeverozapadnom dijelu Bačke, negdje od Sombora, oko 20 kilometara. Svakako isto sa čudotvornim izvorom, koji se zove se Bajkut, ali sada se zove Senkut, to je na mađarskom. I dosta je zaista poznata i još od, kako sam našao zapise, još od srednjeg stoljeća. A negde i postoje, dakle, zapisi o ovom svetištu čak, dakle, iz 16. stoljeća, dobro sam rekao. I evo, i ovo je zaista posećeno svetište gdje dolazi jako veliki broj vjernika, kažem pretežno Mađari, ali evo i mi isto tako dolazimo. I u principu da ne gnjavimo previše o nekim povijesnim stvarima, ali evo dva svetišta u našoj biskupiji koja, evo, rado vjernici posjećuju. I evo, možda se možemo i referirati, s obzirom da je mjesec listopad, molitva krunice, i itekako se moli ovom mjesecu, puno svetaca, evo, koji su povezani sa molitvom krunice, koji su rado molili, evo, krunicu u svome životu, pa možemo vam, dragi slušatelji, reći, možda ih samo nabrojati, pa evo, Dražen, ako možeš ti nabrojati svece koji su povezani sa molitvom Gospine krunice. Da, evo, kao što smo rekli, mjesec listopad jest Gospin mjesec i čak imamo 28 svetaca u ovom mjesecu. Možda nekako karakteristični za Hrvatsku, Srbiju, Bosnu i Hercegovinu, Balkan jeste da su najviše prisutni sveta Terezija od djeteta Isusa, zatim anđeli čuvari, kada se referiramo zapravo na svoju djecu. 4. smo proslavili svetoga Franju zapravo Asiškog i svetu Faustinu, koja je nekako začetnica Božijeg milosrđa, koja je sve nekako popularnija kod nas. Zatim ćemo joj proslaviti i svetog Luku evanđelistu, te svetog Ivana Pavla II, koji je svakako i motivirao i govorio na hrvatskom jeziku koliko je zapravo važna molitva svete krunice. I možda za nas u Bosni i Hercegovini nije svetica, ali evo često u Franjevačkom redu trećeredica blažena Katarina Kosača Kotromanć, koja je nekako simbol žene, majke, kraljice, koja je evo sačuvala sebe i pobjegla zapravo Turaka, odnosno do Smalija u Rim, kako bi sačuvala svoju vjeru, koja je simbol jedne žene koja je odlučila zapravo i veoma prisutna danas u hrvatskom narodu, ponajviše u Bosni i Hercegovini, kod katolika koji je dosta štuju, čak i u mjestu gdje ona obitavala u kraljevoj sutjesci, žene danas nosaju crnu maramu na simbol kraljice Katarine Kotromanić, koja je evo simbol nekako za nas ovdje, za sve majke, kako bi zapravo jedna žena zapravo trebalo izgledati. Tako da su to nekako evo najvažniji možda nekako sveci u našem narodu koje mi posebno dajemo pažnju, barem mi u Bosni i Hercegovini, to je sveta Tereza djeteta Isusa, anđeli čuvari, sveti Franjo Asiški, sveta Faustina, zatim sveti Luka evanđelist, sveti Ivan Pavao II, papa koji smo
na svu sreću, evo barem ja i vi kolege imali priliku i da vidimo i da čujemo i da doživimo toga sveca naših dana. I naravno evo za mi u Bosni i Hercegovini blaženu Katarinu Kosaču kod Romanić, koja je blažena samo kao treća redica kod Franjevaca, ali ne i u Katoličkoj crkvi. Evo, hvala ti Dražene puno, čuli ste dragi slušatelji evo sve svece koji se u ovom naše, u ovoj našoj regiji evo proslavljaju baš u ovome mjesecu. I polako smo mi stigli do kraja ove naše misije Gradimo mostove. Hvala vam puno kolege što ste izdvojili vrijeme i evo što smo malo i predstavili i nas našim dragim slušateljima i evo i naš rad, a i evo razgovarali malo i na ove svakako teme i molitve krunice i evo, evo i u svemu onome svakako što smo govorili. Hvala vam puno. Hvala vama. Evo, dragi slušatelji Radio Marije, ovo je bila emisija Gradimo mostove, emisiju koju zajedno radimo sa Radio Marijom Bosne i Hercegovine, Radio Marijom Hrvatske i naravno sa nama Radio Marijom Srbije. Svakako vas sve srdačno pozdravljamo, sve drage nam slušatelje, i čujemo se u nekoj narednoj emisiji. Hvaljen Isus i Marija. Emisija djelatnika Radio Marije Hrvatske, Srbije i Bosne i Hercegovine. Stvaramo mostove.